su, to je riječ o maloj djeci, to je riječ o neplivačima, to je riječ o alkoholiziranim osobama, kroničnim bolesnicima i samim tim uvjetima okoliša. To je ono na što ne možemo utjecati i radi čega će ono nešto iz civilizacije kasnije reći. Kada govorimo o djeci, neobično je važno zapravo ponavljati i spominjati taj aktivni nadzor. I zašto kažem aktivan nadzor? Kada pustite dijete da se kupa, pa čak i u malim bazenima i u 10 cm vode, a kamoli ne u ovakvim jezerima ili na uređenim kupalištima, dijete treba aktivno pratiti, ne samo ga pustiti. Zato što više od pola djece koje se utope ove godine će biti vrlo blizu svojih roditelja. Negdje 15 do 20 metara će biti roditelji u blizini, a neće prepoznati šta se događa. Čak 10% roditelja će promatrati svoje dijete, ne znajući što se uopće događa i da se dijete utapa. A zašto je to tako? Zato što mi svi kada nama je usađeno da mislimo kad se neko utapa da maše rukama, nogama, da viče, da zove u pomoć. To je nažalost potpuno netočno jer djeca se utapaju tiho i brzo. I zato se ne stigne zapravo privremeno ni reagirati. Nadalje, kada govorimo o kroničnim bolesnicima, zapravo još bih htio za djecu dodati da na svako utopljeno dijete je 5 djece koji su se skoro utopili, koji kasnije mogu imati nekakve posljedice u smislu akutnog respiratornog stresa i sl. Radnja do koje ne smije dolaziti. Na vanjskoj temperaturi od oko 30 stupnjeva za 10 minuta zatvoren je automobil ide na 55. Faze toplinskog učinka okoliša na osobu su naravno inicijalna dehidracija, kada ste vi žedni, već ste dehidrirani. Želimo da nam urin bude svjetao, ako postane taman, opet smo već lagano dehidrirani. Do toplinske iscrpljenosti i na kraju toplinskog šoka ili toplinskog udara, kojega karakterizira to da organizam gubi svojstvo termoregulacije, prestaje znojenje, koža je crvena, svijest je poremećena i mogu nastati teške posljedice u smislu zapaljenja određenih organa, a i naravno opasnost za sami život. Tako da te izlaganje okolišu, a to bi bio zatvoreni automobil, izlaganje okolišu u tako visoke temperature svakako izbjegavati i ne želimo da se više čuje, barem od nas u Hrvatskoj, na ono što mi imamo utjecaj gdje naš glas dolazi, da se uopće čuje o tome da se takva slučaj dogodi. Eto, toliko. Ljude stvarno da zabranjeno je, znači paljenje da ne pale, otvorene znači požare na otvorenim prostorima koji se lako mogu proširiti. Evo, vidite i sami, turistička sezona je, službe su opterećene, vidimo gužve po autocestama, apeliramo znači ljudima stvarno da nose tekućinu sa sobom, neku laganu odjeću da nose prilikom boravka na otvorenome, stvarno evo djecu i starije da po ovakvim temperaturama da prate isto medije i prognoze i ova upozorenja, meteo alarme kad se dižu temperature da ne borave stvarno na otvorenom. Tu smo apelirali znači i na turiste i na naše građane vezano znači na planarenja, na neka hodanja na velike uzvisine isto da prepaze, da nose adekvatnu znači odjeću i obuću, isto tako znači da nose tekućinu sa sobom i ovaj isto apel znači za promet koji smo dali kad ljudi znači da parkiraju svoje vozila, nek pripaze znači na svoju djecu i na životinje, da ih ne ostavljaju znači u vozilima, da uvijek budeju sa njima. I evo, stvarno pratite prognoze, imate znači žurne brojeve u Republici Hrvatskoj koje ne znači 112, 192, 193, 194, znači hitna policija, vatrogasci, sustav 112, svakakve takve aktivnosti koje uočite, znači molim vas da prijavljujete na te brojeve. I još jednom, evo za hitnu, tu je kolega sa hitne, opterećeni su, imaju znači puno poziva i da građani stvarno budu svjesni i kada zove da ne zovu, stvarno kako je kolega radi tako nekakvih savjeta, nego stvarno radi hitnosti. Imamo oko 10 umjetnih jezera, jednako tako možemo naglasiti da je kupanje na vlastitu odgovornost. Osobito na jezerima poput ovih ili primjerice jezero Čiče u okolici Velike Gorice. Moramo biti odgovorni i promišljati da je svako ljetovanje pod našim odgovornostima, jednako tako
ponašati se odgovorno i sigurno promišljati našu obitelj. Na području Zagrebačke županije imamo i mnoštvo rijeka koje su također velike i brze i mogu nas jednostavno osvježiti, kako kažemo, ali prije svega one su nesigurne i na vlastitu odgovornosti svako kupanje, to je ono svi što moramo naglašavati, što je jednako tako potaknuto i u letku koje je poslano prema nama od strane civilne zaštite Zagrebačke županije. Po meni je epsko spašavanje 18-mjesečne djevojčice. Redovito imamo, pogotovo kad su ovi toplinski valovi, redovito je pojačan broj intervencija, pojačan broj poziva, slabosti, omaglice, nespecifična stanja u kojima mi nekad možemo, uglavnom možemo pomoći, ali su svi oni zapravo posljedica nečinjenja, odnosno neodgovornosti pojedinaca prema sebi i svojim vlastitom zdravlju. Ako vi na, evo sad je bila priča o planinarima, dakle ako imamo neku rutu za koju znamo da je izložena suncu, ona će biti puno izazovnija sa nadmorskom visinom recimo od par sto metara nego naš oštrc u Samomorskom gorju ili medvjednica koje su staze u pravilu u hladu. Tako da toplinski imamo puno intervencija na samim jezerima, utapanja, uz jezera imamo intervencija, točno broj vam ne mogu reći, ali čini to dobar dio, pogotovo kada su toplinski valovi, dobar dio našeg rada ode na takve stvari. Gdje se čovjek zapravo sam izloži, a onda neka hitnost koju čovjek ne može utjecati možda čeka, jer mi rješavamo stvari koje bi zapravo ljudi sami trebali voditi računa, recimo ne izlaziti starija osoba, nema šta u jedan sat na 37 stupnjeva raditi vani na suncu, pa je naravno na klupi loše, pa mi interveniramo dok se u isto vrijeme događa na A4 prometna nezgoda gdje nije dovoljno ni dvije hitne i tako dalje. Tako da apeliram na vlastitu odgovornost, mi možemo pomoći, mi ćemo pomoći svima kome smo u mogućnosti, ali treba i razumjeti da hitne službe ne mogu biti, nemamo teleport, ne možemo biti u isto vrijeme na 17 mjesta.